Pozdrav, dragi moji. Večeras nekako nemamo temu najiskrenije. Karte su izašle same. Imamo nekako tri priče. Možemo da stavimo i neke oznakice, na primjer, na te priče. Samo ćemo uzeti po jedan. Evo ga, jedan. Karta broj jedan. Po jedan čarmin ćemo da uzmemo za svaku priču. Koji god čarmin tu izađe, prihvatamo ga. Imamo dva. I za treću kartu jedan mali čarmić, šta god tu bilo, evo ga, ključići, tri, broj tri. Karta broj jedan, karta broj dva i karta broj tri. Ja ću odmah krenuti sa čitanjem, pošto nemam opet mnogo vremena. Želila sam još nekako jednu priču da uradim koja ima temu, pa ću se potruditi večeras eto i to da završim. I karta broj 1. Imamo jedno srcu lijence ovako, imamo nekako tu neko partnerstvo, je li tako? Evo ga tu, ona ima kikice. Znači tu kao da u srcu imamo dvoje ljudi, je li? Može biti ljubav kod vas nekako ovdje u ovoj priči, nekako u pitanju, dvoje ljudi koji se vole ili neko partnerstvo, najiskrenije iz ljubavi. Može biti prijateljstvo, može biti nekako, ali što, ja ono što osjećam je ljubav, najiskrenije. Jer i ova karta, prva karta, pogledajte kako to izgleda, to znači ljubav, partnerstvo. Onda i ovaj čarmić, eto da nam izađe baš tako nekako srce, ljubav. Kod vas je jedna ljubavna priča i ovdje imamo partnerstvo između dvoje ljudi. Izgledaju sretno, je li tako? Ona se smije, on je tu nekako ljubi u kosu. Ne znam, možda ovdje neko voli nečiju kosu i nekako tu izgleda sve je boja žuta. Ovdje imamo sreću, ona ima žutu majicu kao da je mnogo sretna. Sunce je oko njih dvoje. Predstavlja nam nekako sreću. Onda opet ovo srcu lijenci i partnerstvo opet nekako predstavlja ljubav. Kao da ta ljubav najiskrenije nekako je suđena, jer imamo kartu zvijezde ili je neko silno želi nekako ovo partnerstvo, to mu je želja, nada, ostvarenje, ovo su nam snovi, ostvariti se nešto. Ali kod vas po najviše ja to vidim da je to nekako sudbinsko, nešto što se desilo i što je sudbinsko, nekako kao da je zapisano u zvijezdama, kao da je trebalo da se desi. Ta ljubav nekako kao da je došla nekako sudbinski najiskrenije. Ili ste jedno za drugo, jeli? E sada, tu imamo jednu kartu koja kaže balans. U ovoj ljubavi, na primjer, može da postoji balans. A onda što nam karta još kaže? U ovoj ljubavi nekako možda postoji nešto što jedan od ova dva partnera, jer ovdje imamo dva partnera, muško, žensko, nebitno, ali u ljubavi jedan par. E sada, jedno od njih dvoje kao da možda ima i neke druge obaveze. Ja bih to tako, na primjer, rekla u ovoj karti, jer bukvalno u ljubavi ova karta nam kaže možda vaš partner ima i neke druge obaveze osim vas. Roditelje, ne znam, djecu, na primjer, ako ste imali neke prijašnje veze, brakovi i tako dalje, kao da nekako dijeli vrijeme i ljubav na dvije strane. A može biti i posao, na primjer. Pa nekako kao da jedan od ovo dvoje, jedno od ovo dvoje, kao da dijeli nešto na dvije strane. E tako nekako imamo tu jednu kartu ili jednostavno je to neki balans ili želja da se nekako savije neko gnijezdo, jeli, da se nekako formira jedna porodica. I ovdje imamo kartu koja kaže 10 čašica. Neko kao da je u ovoj ljubavi jednostavno presretan, kao da mu ova ljubav
pričinjava veliko jedno emotivno zadovoljstvo. Čašice su nam emocije, ali 10 čašica kad su nam emocije potpune, to znači potpuno smo sretni, jedna potpuna sreća, biti sretan. Pod broj 2 ova karta nam kaže i porodica, možda želja za porodicom ili imati porodicu nekako, jer ovdje imamo to porodično, jeli, slaganje, porodičnu ljubav, porodica, nešto što je vezano za porodicu. Sljedeća karta nam je želja za uspjehom, ili karta kaže bukvalno uspjeti, biti pobjednik, dobijati nekako pažnju. Ovdje smo u ovoj karti ponosni, ovdje smo sami, ovdje nam je ego nekako ispunjen, zadovoljen. Ovdje dobijamo mnogo pažnje od nekoga. Na primjer, na poslu smo prepoznati, kolege nas prepoznaju, prepoznaju naš trud, naš rad. U ljubavi, neko nas u ljubavi jednostavno prepoznaje, imamo nekako pažnju, kao da dobijamo pažnju ljubavi i osjećamo se pobjednički, zadovoljno, sretno, ispunjeno. A onda također i želja za čime ostvariti porodicu i biti u tome nekako uspješan. Ostvariti ovo, na primjer, zajedništvo, porodicu s ovom osobom, imati porodicu, imati djecu ili zajednički život, ostvariti nešto i biti ponosan na to ostvarenje. Kao da neko možda ima i takve naume. Ali sljedeća karta kaže kao da se možda neko i dvoumi, kao da neko nekako i ne može se odluči. Neko kao da treba da donese odluku, ali ta odluka mu nekako teško pada, možda ne želi ostati povrijeđen ili kao da tu ima nečije dvoumljenje iz nekog razloga. Jer ovdje smo vidjeli da možda jedna osoba ima još nešto pored ove svoje druge osobe, kao da nekako mora o nečemu donijeti odluku. Kao da se nekako tu mora odlučiti za nešto, jer i ovdje imamo nešto dvoje, dijelimo ljubav, vrijeme, novac na dvije strane, pa onda opet ovdje imamo dva mača. Kaže, nešto imamo dvoje i moramo donijeti odluku, ali iz nekog razloga ne donosimo nekako odluku, jer kao da se plašimo da nešto odlučimo, plašimo se da budemo povrijeđeni, iznevjereni, na primjer. E tako ja to vidim, takve neke ovdje energije. I sljedeća nam je karta koja kaže princ na bijelom konju. Znači, neko želi da bude princ na bijelom konju. To, šta nam to znači? Ovo nam je neko ko nam nudi ljubav, emocije. Evo ga, stiže s tim emocijama, ima želju nekako staviti svoju princezu pored sebe i odjahati, jel tako? A može biti da i ženska energija želi nekako imati ovu mušku energiju i ponaša se poput princa na bijelom konju. Znači, otvoreno za ljubav, ići u tu ljubav, nekako uspjeti u toj ljubavi, jeli? A može biti i muška energija. Ona može biti i muška energija koja ima takve neke naume, želje. A također onda nekako šta može još tu biti, jedno može da sumnja u ono drugo. Da li je to prava osoba ili nije? Da li je to zaista princ na bijelom konju ili princeza, jeli? Ili nije? I zbog toga nekako kao da neko ne može da donese odluku, jer još kao da tu postoji nešto što ne vidimo dobro, želimo se uvjeriti i tako dalje. Želimo se uvjeriti nekako u to da li je ova osoba prava za nas ili nije. Jer šta opet tu imamo? Imamo kartu koja kaže oblak. Neko ne vidi čisto nebo. Neko kao da se dvoumi u ovoj ljubavi. Kao, ovdje imamo kao ono posle kiše. Evo, pogledajte, sunce izbija, razbija oblake. Ali možda u ovoj ljubavi neko će nekako da vidi nešto, da providi. Znate, ovdje šta god da još tu nije jasno, pa nam tu oblaci jeli, nekako stoji po tom nebu pa ne vidimo jasno, kao da već sunce izbija, kao da istina se već nekako pokazuje i onda kao da sve više i više neba nam se otvara, oblaci nekako bježe i mi nekako možemo da ugledamo, da vidimo malo bolje. Kao da još uvijek
Jedna od ove dvije energije sumnja nekako, kao da sumnja, nije još nekako potpuno se uvjerila u tu ljubav, u te naume, u drugu osobu, znači i u njenu ljubav, kao da još ne vidi sve nekako čisto, kao da postoje još neke tu sumnje ili strahovi, jeli. Tako nam karta može reći, ali sunce je ovdje već probilo, sunce već kao da tjera oblake, kao da će se nekako neko u ovoj ljubavi uvjeriti, jeli, da li je to prava osoba ili nije, kako bi se tu mogla donijeti neka odluka, jeli, u ovoj vezi. E sada imamo dva, znači za 2 mjeseca, za 2 dana, za dva nečega, jeli. Ovdje kao da jedna osoba želi nekako da se izdigne. Znate, kad se popinjemo na vrh planine i onda možemo da pregledamo, pregledan nam je okoliš i onda znamo gdje se nalazimo, znamo kuda trebamo da idemo, imamo pregled, imamo taj ptičji pogled. Neko od njih dvoje želi da se uvjeri u ovu ljubav, želi nekako da to pogleda i da ima čist pogled na ovu ljubav, nekako da se uvjeri da je to to, kao da neko nekako još malo sumnja da li je to prava ljubav, da li je to zaista neka suđena ljubav, da li će to biti potpuna sreća ili tu postoji još neka smetnja u toj ljubavi, da li će uspjeti ta emotivno zadovoljstvo, sreća, porodica s ovom osobom i da li je to prava osoba za nas. Neko kao da još istražuje, neko kao da još uvijek posmatra tog drugog partnera, jeli, i želi se uvjeriti, ali kao da će se uvjeriti za dva mjeseca, 2 dana, dva nečega, kao da jedna osoba je nekako izdigla se iznad, popela se na planinu, da malo bolje vidi nekako s visine u ovoj ljubavi gdje se nalazi, na čemu je, e tako ja to vidim, neko je u ovoj ljubavi još uvijek oprezan, još nekako sumnja, nije siguran da je to, želi da se uvjeri 100%, da će to biti nekako neka krasna ljubav. E tako ja to vidim, karta broj 1 za koga god je bilo ovo čitanje, ovdje imamo neku prekrasnu ljubav, ali neko još uvijek želi da se uvjeri da će to biti to. E tako ja to vidim. Sretno kogod da ste. Ja se nadam da ćete vidjeti nešto što je lijepo, što je pozitivno i da će to uspjeti ova ljubav, da će to biti i dalje nekako i lijepo i sretno. E sada karta broj 2. Ovdje imamo zvjezdice. Ovdje imamo jedno nebesko tijelo, jeli? Znači imamo neku planetu, pa zvjezdice. Kao da je i ovdje nekako sudbina, kao da ovdje i sudbina igra nekako ulogu. Onda taj univerzum, jeli, šta nam ono donosi univerzum, šta će nam donijeti sutra, nekako da li će nas sudbina pogledati u pozitivnom, e tako nekako imamo ovdje taj jedan čarmić planete, jeli, i zvjezdica, nekako nebesa, univerzumu, šta god neko vjeruje, jeli, ali kao da neko vjeruje. Neko vjeruje u tu dobru sreću. Ovdje imamo tu zvjezdicu, planete. Neko vjeruje u dobru sreću. A onda imamo mlađu energiju. Ovo može biti mlađa energija, muška ili ženska, tinejdžerska energija također, ili nekako je dječja energija. Ona je sva nekako dječja jedna energija. Iako je dijete u pitanju, bilo to muško ili žensko dijete, ovo je neko lijepo dijete, najiskrenije. I kao da ovo lijepo dijete treba da donese neki izbor u nečemu, da se odluči. Kao da je ovo dijete, bilo to tinejdžer, starije dijete, mlađi. Kao da tu postoji sada jedno
raskriže, jel, znači, može da izabere, na primjer, jednu školu ili drugu, ili poziv, ili fakultete, ili uglavnom nešto od toga, put, najiskrenije. Ovo dijete kao da je došlo negdje na neku raskrsnicu i sada treba da izabere kojim putem ići dalje. Možda u školovanju ili u poslu ili nešto, uglavnom kao da tu postoji neka odluka. A sve je vezano za nove početke. Početi nešto. I šta početi? Ovdje imamo jednu energiju, opet dječju energiju, mlađu energiju. Kaže, krećemo od nule, idemo na to putovanje, ali gdje? Šta da izaberem? Hoću desno, lijevo, koja ću vrata? Ova što su više otvorena, što su manje otvorena. Nekako kao da postoji nekako, na primjer, završetak škole, završetak fakulteta. Kao da nešto postoji tako i onda ova mlađa energija treba da izabere neki životni put i spremna je da to uradi. Kao da već pokazuje da joj se nešto sviđa i da želi za tim da se baci, jel tako? A onda imamo majčinsku energiju, ali jednu majku koja može da bude, na primjer, i samohrana majka, jer nam je visoka sveštenica sama. Ne mora da znači, ovo može da znači sljedeće. Ovdje stiže nekako u te energije majčinska energija odjednom. Znači, dolazi nam majka koja je jako intuitivna, promućurna, majka koja nekako sluša intuiciju, ona nekako zna kao da je život naučio, jeli, kao da joj život šapuće, njena intuicija joj šapuće, ona nekako je mnogo učena jedna majka, ovo je majka, jako dobra domaćica, ona voli stabilnost, sigurnost, ona voli da ima financije, ona voli da ima materijalno, ona voli svojoj djeci da obezbijedi sve. Ona njima daje i ljubav, ali daje im i ono što je prijeko potrebno, ono što je materijalno, jel? Kupi djeci šta im treba, dadne im novac, tu je podrška u svemu. I kako materijalno, tako nekako ona daje i nježnost i ljubav. Ovo je jedna majčinska figura. Može da bude, na primjer, i jedna figura koja je majčinski nastrojena prema ovom djetetu. Ne mora da bude bukvalno majka, možda bude starija sestra, možda bude tetka ili majka, najiskrenije. Majka koja može biti i samohrana majka. Ili majka koja sama nekako se brini o djeci iz nekog razloga. I kao da je ovo jedna jako, jako mudra majčinska energija. Ona nekako kao da posjeduje i neke posebne sposobnosti, najiskrenije. Jer visoka sveštenica nam je neko ko je poseban. Ona nekako osluškuje svoju intuiciju, zna. Ona zna šta se skriva u noći. Nju ne može niko slagati, prevariti. Ovo je jedna majčinska energija koja je mnogo, mnogo načitana od života. Znači, kao da je život naučio svemu i svačemu i ona tačno nekako zna, ona je promućurna, ona tu drži ključ u svojoj ruci. Ova majka kao da već ima ključ za svoje dijete, glede ove neke odluke koja treba da se desi. Majka kao da već nudi ključ, ona već kao da zna nekako. Jer ovdje imamo taj ključ, to je nevjerojatno, evo sad ja to tek taj ključ, ja ga rijetko spominjem, ali ona drži ključić, ključić kao majka koja kaže, bili smo prekinuti, nema veze, ali ovo je jedna majka koja kaže, imam ja rješenje, imam ja ključić, imam ja to rješenje, pomoć, imam prijedlog, na primjer. Ovo je jedna vjerna, odana majka, jedna majka koja svom djetetu isto šta želi, želi ovdje taj novčić, to materijalno, da bude neko ko će da bude sretan, ko će da nekako pravu ponudu, da ne žuri ni u čemu. Kao da ova majka ne žuri, ona već ima ključić, ima već neku ideju i ne želi da žuri u tome, želi to dobro da sagleda, pogleda. Jedna majka koja je odana,
svom djetetu i mnogo ga voli neizmjerno. Može da bude ovo, rekli smo, i jedan momčić ili djevojčica ili tinejdžer, ili muškarac ili tinejdžer, ženska energija. E sada, majka tu drži ključ. I šta imamo posle u Lenormandu? Evo, taj ključić stiže. Taj ključić stiže. Šta nam je ključ? Ključ nam je nekako karta koja kaže siguran uspjeh. Ključ, rješenje, otvorenost, napredak, novi počet, nove ideje, dobra sreća, uspjeh. Kao da majka donosi svom djetetu, jeli ovdje, tinejdžeru, jedan ključić ili može biti mlađa energija, jedan ključ koji će da pomogne za dobru sreću, za uspjeh. Znači, nešto što ona predlaže, to će da urodi plodom. Ovo će bude prst sudbine, sudbina, sigurnost. Ovo je nešto što nam donosi sigurnost, ispunjenje želja. Ovo nam je nešto što kaže sreća, najiskrenije. Ključ je nešto što daje pozitivan odgovor, ključ je nešto što nam donosi rješenje, što nam pomaže. Ključ otvara vrata. Majka kao da će da otvori svom djetetu neka vrata da mu pomogne u izboru, da ga uputi na pravi put, tako bi ja to vidjela. Da smo iskreni, jer šta ona želi? Ona želi svom djetetu sigurnost. Ona želi svom djetetu potpunu sigurnost, tako nam karta kaže. Da joj dijete bude potpuno sigurno. Ona kao da će da svom djetetu nekako obezbijedi nešto gdje će njeno dijete imati potpunu sigurnost. E tako ja to vidim, ta majčinska energija. I ovdje je ishod. Karta koja kaže, evo pogledajte, majka i dijete. Definitivno ovdje majka mnogo voli svoje dijete. Znači ovdje imamo srnu i lane. Ovo kad samo vidimo, mi se već raznježimo. E tako je, to je jedna ljubav. Tako to izgleda kod ove majke i njeno majčinstvo. Evo ovako, prekrasno, kao u bajci. Kao da majka jednostavno će da donese tu rješenje, da uputi svoje dijete na pravi put. Neće žuriti, dobro će promisliti, izabraće nešto što će tom djetetu. Možda će ići taj... kako bi ja rekla, uspjeh, na primjer, sporo, ali sigurno. Kao da nešto će da ide lagano, polako, sporo, ali će biti 100% sigurno. E tako ja to vidim. Na primjer, ako je neka škola ili nešto, to će možda da ide polako, možda traje 4, 5, nebitno koliko godina, ali će biti 100% sigurno. I ona će nekako svoje dijete da osigura, da mu pomogne u izboru, da jednostavno bude tu kao pomagač na svako razne načine. Kao financijska potpora, kao emotivna, kao jedna mudra energija koja će usmjeriti, ponuditi djetetu svom ključ, možda čak i na jedan mudar način, davati prijedloge koje će nekako dijete da prihvati, što nam osigurava sreću i uspjeh najiskrenije, iz čega? Iz svoje majčinske ljubavi. Ovdje imamo jednu predivnu majku koja jednostavno će da bude svom djetetu podrška, nebitno da li je ovo starije dijete, mlađe dijete, ima jednu majku koja je predivna, jedna majka koja će pružiti sigurnost i pravi put. Pomoći će svom djetetu da nekako izabere pravi put. Tako ja to vidim. Karta broj 2, kogod da ste, divna ste jedna majka. Prekrasna ste jedna majka, ja više nemam riječ za ovu kartu broj 2, sretno i sve najbolje. A sada idemo sa kartom broj 3 i onda ovdje imamo dva ključa, dva ključa su nam svašta, jel? Imamo dva ključa od dva stana, dva auta, dvije kuće, dva ključića koja otključavaju dva srca, jel? Kao da je nešto dvoje, dva ključa, evo tako ja to vidim. Možemo opet pojasniti malo kasnije dok vidimo karte, jer ovdje zaista imamo dvije ženske energije. E sada, ovdje imamo
Znate, ono, Snježana, pa dođe princ, pa je tu Coki, je li, ona tu je nekako spava, je li, i onda on tu dolazi, pa je Coki, znači tu nekako ili je želja za pomirenjem, ili nekako neko želi da bude nekom princ u njegovom životu, da nekako pomogne ovoj snjeguljici, da je oživi, da nekako sve to možda u tajnosti, najiskrenije, ovdje imamo kartu mjeseca. Imamo princa i Snježanu, znači jednog gospodina koji ili želi povratak, ili želi nekako da ovoj Snježani nešto tu pomogne, da je vrati u život, da nekako je oživi, jel tako? Jer ona će tu progledati, on kad je sad tu Coki, ona će da progleda, da oživi, ništa, jabuka što su davla, to nema veze, ona će da bude kao nova, jel? E tako, ovdje imamo energije, a onda sve to pod čarolijom mjeseca. Mjesec su nam tajne, bukvalno tajiti nešto. Mjesečeve mene ovdje nekako prolaze, imamo to i to vrijeme, jeli, u noći, noć, pa nekako skrivati nešto možda u noći, samo mjesec to vidi, jeli, i niko drugi. Pa onda imamo to i to vrijeme, jeli, ovdje kao da se nešto okreće, kao da se vrte mjesečeve mene, kao da to možda i traje, ili startupa, ali ja bih rekla da to možda i traje. Kao tu taj princ i snjeguljica, kao da to traje, nekako i traje, i to nekako u nekom veu neke tajnosti, tajnovitosti, nešto što je u mraku i nešto što treba biti tajna. E sada imamo ovako. Novi početci, trudna ženska energija. Ovdje imamo caricu. Carica je majka. Supruga. Jedna energija koja će postati majka, koja je, na primjer, trenutno nekako nosića, jeli, trudnica, ili jedna energija koja kaže majčinska energija, već je majka, već je zaštićena od univerzuma, jedna energija koja ima godina, ali ima i mladalački polet kroz život. Ovo je jedna energija koja je majka, divna je majka, sestra, divna je sestra i tako dalje. Ona se može brinuti o svom carstvu, ona je neko koji je jako kreativan, produktivan, može biti neko koji je trudnica, može biti jedna energija koja nekako, ovdje as novčića, šta nam kaže, sigurnost, stabilnost, brak, zaruke, bračno stanje, nešto što je novo, krupno. Ovo je jedna energija koja ima nešto što je novo, što je krupno, jeli? A može biti i, rekli smo, trudnoća. E sada, ovdje imamo drugu žensku energiju, onda imamo tu kartu pape i drugu žensku energiju. Ovdje kao da nekako je neko već u nekoj vezi, u braku, jeli? I sada nekako ovaj papa gleda na ovu drugu žensku energiju koja se u tarotu zove zavodnica. Zavodnica je jedna kraljica koja je zavodljiva, lijepo izgleda, zgodna, uvijek je našminkana, naparfemisana. Ovo je jedna kraljica koja je izazovna. Kraljica koja se u tarotu zove najiskrenija ljubavnica, na primjer. E sad imamo tu nekako suprugu, majku, imamo ljubavnicu, imamo bračno stanje, imamo možda čak i trudnoću. I papa nam je neko ko posmatra sad na tu ljubavnicu. Znači ovo bračno stanje, na primjer, nečije posmatra na tu ljubavnicu, ili ona posmatra na taj brak nečiji. Znači ovdje kao da postoji jedan princ koji nekako u mraku skriva jednu ljubavnicu, koja zna da je on tu u braku, da ima tu suprugu, možda čak i djecu, možda mu je čak supruga i trudna, najiskrenije. Ja to tako vidim, kao da imamo jednu takvu priču u karti broj 3. I onda ovdje kao da će se desiti da neko bude opozvan za svoja djela. Ovo nam je karta suda, znači ne može
ovdje je neko već u braku, tu postoji dvije ženske energije, jedna majka, jedna ljubavnica, znači ovo je jedna prijateljica s kojom imamo nekako u mraku neke odnose, da niko ne zna. I onda odjednom neke od ove dvije energije, neko od ove dvije energije, mada ja smatram i mislim da će to da bude ova ženska energija, ova vatrena zavodnica tu koja posmatra na to bračno stanje, nekako će da pozove kartu koja kaže sud. Ne može to više tako. E kao da će nekako ova ženska energija upravo to da kaže, tu dosta, ne može to više tako, tu postoji bračno stanje, jeli? I kao da će se desiti najiskrenije jedna svađa. Evo, tu imamo jednu svađu. Ovo je jedno ponašanje, svađaličko ponašanje, brza reakcija, brza ljutnja, iz ljutnje kažem brzo neke ljute riječi, posvađamo se, naglo odemo, zalupimo vratima, e tako je jedna to energija, jedna svađalačka ljuta energija, kao da će se neko jednostavno osvrnuti na tu neku situaciju i neko će se najiskrenije naljutiti. I opozvati nekako nekog u ovoj ljubavi, jeli? I tu kao da će se desiti svađa. Jedna od ove dvije energije će nekako osjetiti povrijeđenost. I to možda ova energija s kim bude tu te svađalačke riječi, energije, svađa i tako, kao da će ta ženska energija upravo da bude povrijeđena ovdje, kao da joj je strijela prostrijela tačno kroz srce. Kao da će neko u ovom ljubavnom najiskrenije trokutu biti povrijeđen. Ovdje će nekog od ove dvije ženske energije boliti srce. Jer sama nam karta pokazuje šta se tu dešava. Nekom će biti slomljeno srce u ovoj situaciji. I šta će da bude tu upitno? Kaže pas, vjernost. Nečija vjernost jednostavno će da bude upitna u ovoj cijeloj priči. Šta nam je pas vjernost? Biti vjeran i odan do kraja života, a neko to nije. Neko nije ni vjeran ni odan do kraja života, jer ovdje imamo dvije ženske energije. Kao da će ovdje da se desi karta suda, svađa, neko će biti povrijeđen i ovdje nam je vjernost u pitanju. Vjernost je problem i o vjernosti se ovdje radi. Karta broj 3, za koga god je ovo čitanje, vi ćete znati šta ja pričam. Molim vas, nemojte svi da se uklapate ako ne osjećate da je priča vaša. I zato ovdje najiskreno imamo dva ključa. Imamo dvije ženske energije, imamo dva ključa. Ovdje neko ima jednostavno dvije ženske energije, dva srca, ima ključ za jedno i drugo srce od dvije ženske energije. Tako ja to vidim, neko ima nešto što je dvoje. A ne možemo sjediti na dvije stolce jer ćemo pasti. Tako, na dvije stolce se ne sjedi, nismo vjerni ni sami sebi, a kamoli nekom od ove dvije osobe. Evo, vjernost tu više ne postoji. Čim u vezi imamo dvoje ljudi, odmah mi više niti smo vjerni, niti smo nekako, niti smo zdravije pameti, ja bi to tako rekla, ali eto neki ljudi radi svašta, pa šta ćemo, svašta nam se u životu dešava. To je bilo naše čitanje, video je prekinut, ja ću pokušati da ga naštiklam, da ga objavim, a onda ću pokušati da uradim nekako još jednu temu za večeras. Hvala vam mnogo za vaše preglede, hvala vam za lajkove, hvala vam za podršku u mom kanalu, to meni, vjerujte mi, mnogo, mnogo znači. Ja sam obećala još jedan video sa svojim biljkama i to čeka, evo već danima. Pa čim stignem, pripremit ću vam, rekla sam, obećala sam nekako i taj maslačak i svašta nešto sam ubrala i dobit ćete recepte, dobit ćete opet video malo prirode
i nešto pametno, jeli, kako se pravi čajevi i sve što budem znala, ja ću vam jednostavno prenijeti, nekom će to dobro doći. Ko voli prirodu, ko vjeruje u biljke, u prirodu, sretno i sve najbolje, do sljedećeg gledanja.